Zombie apocalypse. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na PCT kanalu. Dobrodošli u još jedan tutorial. Dakle, danas radimo video kako napraviti logo i napravit ćemo još jedan video gdje ćemo raditi kako ćemo raditi banner, ali neću to sve raditi jedno video da ne bi sve predug. Ok, dakle, logo je dimenzija 500 puta 500, dakle 500 i 500. Dakle, ovo je logo za vaš YouTube kanal i sad ovdje možete dodati bilo koju sliku, znači idemo na Open i dodat ćemo evo recimo u ovdje sliku. U ovom videu radimo logo za vijeku, tako da to ćemo ovako. Ok, tako i idemo. Sad dakle vi možete izabrati neki font odavde ili možete skinuti neki vlastiti font, dakle ja ne volim ove fontove od Photoshopa, tako da idete na da font i upisat ćemo ovdje vijeko, da vidimo koji font najbolje odgovara. Ok, meni je ovaj Delimax lijep, uzet ćemo taj i otvorit ćemo. Instalirate fonte vrlo lako, da sam ovo tu, ok, install i to je to. Idemo Photoshop, idemo ovdje tekst, Delimax, evo ga, i vijeko. Ok, držimo CTRL-T i držimo Shift. Ok, idemo CTRL-A, layer, da pogodimo sredinu, vertical, layer i horizontal. Dakle, sad je ovaj tekst točno u sredini. I idemo sad urediti malo ovaj tekst, idemo stroke, to jest idemo blending options pa stroke. Idemo size, ok. Idemo outer glow, to ćemo staviti bijelo da baš bi dobro odgovaralo na ovu crnu boju. Tako. I drop shadow. Ovako. Ok, evo ga, logo za vijeko je gotov. Idemo save. Save as. Vijeko logo. I uvijek morate pasti da saveate logo u JPG formatu ili JPEG ili u PNG. Dakle, obično ja sam u JPG jer slika ili to je logo ili banner će sadržavati manju veličinu, znači manju veličinu fajla, kao da se izrazim, to se uzima će manja megabajta. Ovdje ne dirate ništa, jer ako vam nije ovako nešto kako idete ovdje baseline, standard, idete 12, idete maksimum i ok. Eto ga. To je bilo to za ovaj video, ako se like, subscribe, a mi se vidimo nekom od sljedećih videa. Pozdrav!